Velika je čast biti dio grada Zagreba, gdje se mogu održavati ovakvi festivali ulični, gdje se događaju kulturna događanja koje su na otvorenom i besplatna za sve one posjetitelje koji dolaze u grad. To je, to se može zahvaljujući podršci koju imamo od turističke zajednice grada Zagreba i gradskog ureda za kulturu koji su ovaj projekat prepoznali kao nešto što gradu donosi nekakvu novu vrijednost, jedno kulturno događanje, jedno interesantno zabavno događanje, edukativno, kako god, kako god uzmete. Kao što je Zlatan predstavio, to je nekakvoj našoj ustaljenoj šemi, mi imamo vrlo bogati program za sve uzraste, znači za srednju generaciju, za starije, mlađe, muziku, likovno, događanja koja su već tradicionalna, pa drugi dolaze na njih.